Jovana Balašević prijavila muža za nasilje, tvrdi da ju je držao zaključanu. Čerka pokojnog kantautora Đorđa Balaševića Jovana Balašević navodno je prijavila nevenčanog muža Aleksandra Jovanovića za nasilje u porodici, prenose domaći mediji. Kako piše Telegraf, do verbalnog konflikta Jovane Balašević i njenog nevenčanog supruga došlo je kada je Jovana stigla u stan gde su zajedno živeli kako bi pokupila stvari i iselila se. Kako dalje navode mediji, ona je tvrdila da joj je onda Aleksandar izrekao niz uvreda, a zatim je zaključao u stan i navodno joj rekao da zove policiju. Glumica je zvala majku, koja je pozvala policiju nakon čega ju je Aleksandar pustio iz stana, navodi pomenuti portal. Jovana je kako dalje navode mediji, policija ispričala da je nevenčani muž naziva ludačom i da godinama unazad trpi psihičko nasilje sa njegove strani. Pored toga, Jovana se navodno požalila policiji i da joj je Aleksandar govorio da treba da se leči, ali i da pije lekove. Jovanoviću je nakon prijavljivanja navodnog nasilja određena hitna mera zabrane prilaska i protiv njega je tužilaštvo podnelo krivičnu prijavu u redovnom postupku za nasilje u porodici. Glumica Jovana Balašević, čerka pokojnog kantautora Đorđa Balaševića, prijavila je nevenčanog supruga Aleksandra Jovanovića za nasilje u porodici, nakon čega se oglasila i potvrdila da je podignut postupak protiv Jovanovića. Jovana i Aleksandar 1.0 godina su bili u vambračnoj zajednici i imaju dve čerke Simonu i Petru. Aleksandar Jovanović, koji je za razliku od njegove supruge prava misterija, rođen je 1.976 godine u Novom Sadu. Jedno vrijeme je živio u Kuvajtu, gdje je njegov otac doktor bio na službi, a onda se vratio u Novi Sad i upisao filozofski fakultet, gdje je diplomirao sociologiju. Jovanović je, kako navode domaći mediji, zaposlen u Zavodu za transfuziju krvi Vojvodine, a nastupao je i na Ejtu, pošto se u slobodno vrijeme bavi DJingom, piše Hello. On je i nekadašnji predsjednik Skupštine i grada Novog Sada. Nakon što je napustio Ligu socijaldemokrata Vojvodine, osnovao je 2012 godine akciju progresivne Vojvodine, opozicionu partiju. Da podsjetimo, glumica Jovana Balašević, čerka pokojnog kantautora Đorđa Balaševića, prijavila je nevenčanog supruga Aleksandra Jovanovića za nasilje u porodici. Kako su navodili domaći mediji, Jovana je prvo došla u verbalni konflikt sa mužem kada je stigla u stanu u kojem su zajedno živeli kako bi pokupila stvari i iselila se. Jovana Balašević prijavila muža Aleksandra za verbalno nasilje foto Dragan Kujundžić Tanjug. On ju je tada navodno zaključao u stan i rekao joj da pozove policiju, nakon čega je Jovana kontaktirala majku, koja se obratila nadležnim organima. Ovim povodom oglasila se glumica Jovana Balašević za oblic. Ništa ne bih na tu temu govorila, zbog djece i porodice. Tačno je da sam prijavila muža, postupak je u toku. To je sve što za sada mogu da kažem, razuzmite me. Kako je dalje pisao Telegraf, glumica je u policiji izjavila da je godinama trpela psihičko nasilje od strane nevenčanog muža, ju je navodno nazivao ludačom, te joj govorio da treba da se leči i pije lekove. Nakon intervencije policije, Aleksandru Jovanoviću izrečena je hitna mera zabrane prilaska i protiv njega je tužilaštvo podnelo krivičnu prijavu u redovnom postupku za nasilje u porodici, saznaje nezvaničnom blic,